Najveći obućarsko-gumarski kombinat u Jugoslaviji, Borovo, slavi 30 godišnjicu svog postojanja. Borovo, radnički grad na Dunavu, grad obuće, sporta i mladosti, kako ga neki nazivaju, broji danas 10.000 radnih ljudi koji su svi vezani uz ovaj veliki kombinat. Kamera će zabilježiti jedan radni dan iz života Borovčana. 45.000 pari obuće na dan. Da, 45.000 pari dnevno proizvode obućarski i gumarski pogoni Borova. Po svojoj obući ova je tvornica poznata širom naše zemlje i u mnogim dijelovima svijeta. Nemoguće je u jednom danu upoznati sve članove ovog kolektiva, ali poznanstvo s nekolicinom može dočarati sliku života ostalih. U ovom obućaru ponetko će prepoznati bivšeg svjetskog padobranskog prvaka, Podunajca. Ovo je prilika da mnogi radio operateri upoznaju obućara iz Borova Milana Milinkovića, kojega su do sada znali samo po pozivnom znaku U2BRS. U ovom gumarsko-obućarskom kolosu brinu se o stručnom uzdizanju i pomlađivanju radne snage. Ova mala tvornica zapravo je školska radionica. Ovdje mladići i djevojke, đaci industrijske škole, družeći se sa strojevima, stječu praktična iskustva za svoj budući poziv. Ovo je također škola. Ona priprema gumarske stručnjake. I ovo dvoje će to biti. Anđelka i Ratko. Čini se ipak da ovo nije razgovor stručne prirode. Anđelkin monolog prekinuo je dolazak nastavnika. Milijunima potrošača u zemlji i inozemstvu mora se omogućiti bogati izbor modela. Za njihovo kreiranje treba i znanja i smisla za ukusno i praktično. Brige majstora modelara dijele i ova trojica. U njihovu društvu upoznajemo Milomira Bajića, popularnog jugoslavenskog boksača. Za ostvarenje godišnje proizvodnje od 14 miliona pari obuće, nekoliko stotina hiljada automobilskih guma i niza ostalih produkata potrebna su kombinatu Borovo specijalna odjeljenja. Radno prijepodne metalskog radnika Cire posvećeno je strugu. Poslijepodne njegov interes upućen je muzici. Često Borovčane nazivaju milijarderima sa Dunava. I ako je to tačno, dobar dio tih milijardi donose baš automobilske gume. Njihova proizvodnja danomice raste. Dug je proces od početka stvaranja do rođenja automobilske gume. ...21.000 komada mjesečno, a godišnje desetine hiljada tona bicikl, auto i motoguma za putnička i teretna vozila daje Borovo tržištu. Ka
Kažu da je Borovo najzeleniji grad u našoj zemlji. Grad park. Grad zelenila i cvijeća. Nedavno Boročani su sagradili jedan od najmodernijih plivačkih bazena olimpijskih razmjera. Nastava je prestala. Anđelkin monolog ne prestaje. Dva stilska skoka, Lasta i Sremska Lasta. U Domu sportova na vodi sakupili su se kajakaši, veslači, sportski ribolovci i ostali ljubitelji idiličnih dunavskih žalova. Stadion u Borovu okuplja dnevno stotine sportista, mahom omladine. Naš poznanik modelar, popularni boksač Bajić, u svom slobodnom vremenu odgaja nove boksačke snage. Ovdje se našlo mjesta i za ljubitelje visina. Mladići i djevojke, radnici kombinata, poznati su po ovom sportu u zemlji i svijetu. Nije tako davno kako su trojica od njih bili svjetski padobranski prvaci. Jedan od njih, obućar Podunajec, upravo se sprema u visine. Kao u ovoj Borovskoj, tako i u ostalih 500 prodavaonica kombinata Borovo, posluživanje je ne samo brzo, nego i susretljivo. Pa i onda, kada je kupac najizbirljiviji. Se bliži kraju. Grad mladosti voli zabavu i razonodu. Metalostrugar Ciro zauzeo je svoje mjesto u orkestru borovskih radnika.
zove Borovo, zove Borovo, zove Borovo. Borovo kao Beograd, Osijek, radio, Osijek, Valjevo, Osijek. Na stanici operator Milinković, ovdje Borovo. Pozdravlja vas Borovo, zove Borovo, zove Borovo. Proteklo četvorogodišnje razdoblje od 10. do 11. Kongresa Saveza komunista Jugoslavije predstavlja za više od 17.500 radnika složene organizacije udruženog rada kombinata Borovo period daljeg uspona u povećanju proizvodnje, unapređenju samoupravljanja, idejnom i klasnom jačanju organizacije Saveza komunista. Ovaj veliki kolektiv organiziran prema zakonu o udruženom radu sačinjavaju 14 radnih organizacija, 30 organizacija udruženog rada i više radnih zajednica. Reorganiziran je i Savez komunista koji sada ima 73 osnovne organizacije sa ukupno 2133 člana. Preko 1300 su radnici iz neposredne proizvodnje, više od 500 žena. Samo u posljednje dvije godine u Savezu komunista je primljeno 450 novih članova, mahom radnika i omladinaca. Sve veća pažnja u ovom kolektivu poklanja se razvoju i modernizaciji proizvodnje. Izgrađena je nova tvornica automobilskih guma za teretna vozila. Uskoro počinje izgradnja veoma značajnog objekta, nove tvornice kožne obuće, koja će omogućiti bolje uvjete rada, u prvom redu ženama, kojih ima oko 9.000. Borovo se sprema da izgradi nove kapacitete za proizvodnju klinastog remenja, zatim sirovinske osnove za poliuretanske proizvode. Ove će godine proizvesti oko 20 milijuna pari obuće, više od 30.000 tona automobilskih guma, 8.000 tona razne gumeno-tehničke robe ukupnoj vrijednosti od preko 13 milijardi novih dinara. Savez komunista u Borovu je aktivno uključen u dalje provođenje zakona o udruženom radu i u raspravu o tezama za predstojeći 11. kongres. Savez komunista kombinata Borovo veoma je angažiran i na pitanjima daljeg poboljšanja kadrovske strukture. Velika pažnja ovom kolektivu posvećuje se i pitanjima društvenog i ličnog standarda radnika. S obzirom na veliki broj zaposlenih žena, u kolektivu su izgrađena moderno uređena dječja obdaništa. U posljednje 4 godine izgrađeno je 450 stanova u vrijednosti od 360 milijuna novih dinara, a u narednom razdoblju ta izgradnja će biti još intenzivnija sa 720 novih stanova. Slavenski grad gume i obuće smješteno je u sjeveroistočnom dijelu Slavonije na desnoj obali Dunava oko 5 km uzvodno od Vukovara. Ovaj industrijski grad započeo je svoj rast prije punih 50 godina. Prvi mu povijesni zapisi istina sežu u daleku prošlost, tamo negdje u Neolit, a dolaskom Rimljana u ove krajeve započinje historijska epoha. Ipak sa sigurnošću možemo ustvrditi
da na području sadašnjeg naselja Borovo i prostora gdje su smještene brojne tvornice i pogoni kombinata, 30. godina ovog stoljeća nije bilo ničega. Pola stoljeća Borovo stoji na ovom razmeđu, pod ovim podnebljem. Pola stoljeća, što zapravo i nije mnogo. Ovaj prostor prije 50 godina ispunjavale su bogate šume, zeleno-žute žitne površine, vrbaci i topole. Danas su tu umjesto žitnih polja industrijske hale. Čovjek je i ovdje još jednom prirodi oteo dio svijeta, da bi ga prilagodio sebi i svojim potrebama, da bi stvarao za sebe i cijelu društvenu zajednicu. Borovo. U jednoj riječi sadržana je i gigantska proizvodnja i prvi industrijski grad u nas uopće. S blizu 20.000 radnika, kombinat Borovo i njegov grad imenjak prošli su svoje burno djetinjstvo, prošli su i prvu mladost, te zašli u svoje zrele godine. Ponekad je na svom razvojnom putu sustao, ali nikad posustajao. Povremeno je zastao, ali je zatim uvijek iznova prikupljenim snagama kretao brže naprijed, nizao je godine postojanja, ali je imao uvijek dovoljno razuma i snage da u hodu osigurava i nove životne sokove koji su ga pomlađivali, činili ga otpornijim, čvršćim. Eto, takvo Borovo, poznato u Slavoniji, Hrvatskoj i Jugoslaviji, najveći je proizvođač kožne i gumene obuće, pneumatika i gumenotehničke robe u nas. 7. lipnja 1931. godine proizvedena je u današnjem Borovu, a tadašnjem Bati, prva jugoslavenska industrijski oblikovana i izrađena cipela, pa se taj dan i računa kao početak rada kombinata. U 1938. godini u Borovu je izrađena prva jugoslavenska autoguma, da bi godinu dana kasnije započela i njena serijska proizvodnja. U 1939. godini započinje proizvodnja gumenotehničke robe, čime se u jugoslavensku industrijsku proizvodnju prvi puta uvode brojni novi proizvodi. Ovi datumi, iako sežu u razdoblje prije rata, uvelike su opredijelili pravac razvoja i sudbinu kombinata, pa se u osnovi i današnja proizvodnja zasniva na tim začecima suvremene industrijske proizvodnje gume i obuće u nas. Danas, stariji za 40 ili 50 godina, ovisno o vrsti proizvodnje, kombinat je stariji i za isto toliko godina iskustva, borbe za vlastiti razvoj, osuvremenjivanje tehnoloških postupaka. Stariji je za spoznaju da vlastitim snagama, vlastitim kadrovima može ući u ravnopravnu bitku za svoje mjesto u međunarodnoj podjeli rada. Najdraži gost svakog našeg kolektiva, predsjednik Tito, posjetio je Borovo 1957. i 1965. godine. Pamtimo zauvijek te susrete, srdačne, spontane. Drug Tito je neposredno pitao, slušao, razgovarao s radnim ljudima. Bio je to, kažu očevici, pravi drugarski susret radnika s radnicima. Danas nema industrijske karte svijeta na kojoj ne bi bilo mjesta za Borovo. Po ukupnom prihodu, kombinat je druga po veličini složena radna organizacija u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj, a nalazi se među 15 najvećih u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Ujedno ulazi u 10 najvećih evropskih proizvođača obuće. Nekada je Borovo bilo poznato isključivo kao proizvođač masovne obuće. Geslo je bilo mnogo i jeftino. Proizvodilo se u velikim serijama, a danas Borovo dobiva priznanja za dizajn obuće, modni trend i kvalitetu. Geslo je danas nešto izmijenjeno. Proizvoditi dobro i mnogo, s tim da svaki potrošač može u širokom asortimanu pronaći obuću za sebe. Blizu 7 milijuna pari kožne i gumene obuće napustilo je prošle godine Borovo, da bi se rasprostrlo po svim kontinentima svijeta. Borovsku cipelu naći ćemo bez pretjerivanja na Minhenskom kolodvoru, u Moskovskom metrou, u Štokholmskom parku, na njujorškim avenijama. Dvostruko toliko plasirano je na domaćem tržištu. Posljednjih godina kreatori Borova zalažu se u predlaganju i izradi manjih serija obuće, na uvođenju modnih noviteta i upotrebi novih obućarskih materijala, što je doprinijelo i proširenju asortimana ponude. We'll be right back.
U pola stoljeća je u ovim industrijskim halama proizvedeno gotovo pola milijarde pari kožne, gumene i PVC obuće. Statistika bi rekla da je na svakog stanovnika Jugoslavije proizvedeno više od 22 para. Činjenica je da se dnevno proizvede i do 80.000 pari razne obuće, dakle dovoljan broj obuće da se jednodnevnom proizvodnjom obuje jedan veći grad. Priča o borovskim radnicima ne završava s 8 radnih sati. I njihov radni dan ima dva dijela. Jedan radni, a drugi u kome traže druge sadržaje. Ovdje započinje i još jedna obućarska priča o Borovu. Samo to je priča o gumenoj obući. Ova tvornica gumene obuće, prva u nas takve vrste, samo je nešto mlađa od one prve tvornice kožne obuće. Znalo se čuti još ne tako davno da gumena obuća nema više šansi da preživi, a ona eto živi i ide naprijed, daje novosti i samo ovdje godišnje proizvedu blizu 10 milijuna pari.
Borovo se zaista može pohvaliti izuzetnim uvjetima za razvoj i poticanje sportske aktivnosti. Sportske dvorane, plivački kompleks, sportski tereni za nogomet, rukomet, tenis, vlastiti sportski aerodrom i aeroklub svakako su pogodan okvir za natjecanja vrhunskih sportaša, ali isto tako za razvoj širih amaterskih ambicija. A toga je u Borovu uvijek bilo. Bilo je tu i svjetskih, europskih klasa, prvoligaša, vrhunskih sportista. No, još više od toga imponira širina u svim tim sportovima, entuzijazam kojim se priređuju velike sportske manifestacije. Borovo je bilo u više navrata domaćin mnogim jugoslavenskim reprezentativnim ekipama. Uvijek je bilo rasadnik novih talenata, pa će tako i ostati. Borovo je i najveći proizvođač sportske obuće u nas. Iz pogona ove tvornice na tržište godišnje izađe preko 4 milijuna pari te obuće za domaće i vanjsko tržište. Danas je sportska obuća dostigla visoki tehnološki nivo, moderan dizajn, prilagodila se potrebama suvremenog čovjeka i vrhunskih sportaša. Proizvodnjom sportske obuće Borovo ide u red najvećih europskih proizvođača. Na tom području razvilo je i značajnu suradnju s poznatom svjetskom firmom Puma. Usporedo sa osvajanjem domaćeg tržišta, razvijajući tehnologiju i modernizaciju kapaciteta, Borovo osvaja i nove prostore za plasman obuće na svjetskom tržištu. To će ponajprije biti razlogom izgradnje nove tvornice obuće sa najsuvremenijom tehnologijom, što je nedavno puštena u pogon. Za Borovo to je daljnjih 3,5 milijuna kožne obuće, što će sa sadašnjom proizvodnjom dati 24 milijuna pari suvremene obuće godišnje. Dakle, više nego što Jugoslavija ima stanovnika. Muzej obuće. Ovdje su sačuvani svi modeli obuće Borovo za proteklih 50 godina postojanja kombinata. Ovdje susrećemo obuću svojih baka i djedova, obuću onih što su preživjeli jedan veliki rat, prvih poratnih godina, sve do obuće današnjih dana. Thank you.
Danas Borovo ima 611 vlastitih prodavaonica širom Jugoslavije. To je najveća prodajna mreža u zemlji. Gotovo da nema značajnijeg potrošačkog središta u kome Borovo nije prisutno, što omogućuje najširem krugu građana da u svakom trenutku pronađu obuću po svojoj želji. Osim domaćeg tržišta, milijune pari obuće i tisuće tona pneumatika i gumenotehničke robe, Borovo je u 1980. godini izvezlo na svjetsko tržište u ukupnoj vrijednosti većoj od 105 milijuna dolara. Upravo zato Borovo je nedavno primilo najveće priznanje, Zlatni globus, što ga uspješnim izvoznicima dodjeljuje Privredna komora Hrvatske. Kultura je sastavni dio života radnih ljudi kombinata. U kulturnom životu ovog naselja i njegovih ljudi, bogatom i raznolikom, ističe se stvaralački rad kulturno-umjetničkog društva Maksim Gorki. Kroz brojne kulturne priredbe i manifestacije dolazi do izražaja vrlo sadržajan rad brojnih sekcija ovoga društva. Folklorna, dramska, likovna, baletna i druge, da spomenemo samo najznačajnije. Društvo Maksim Gorki odlikovano je ordenom Zasluga za narod sa srebrnom zvijezdom. Kantor je ubio njezina oca. I ja ću mu pokazati kako ga je zadavio. Kad uđe, pogledat ću ga pravo u oči i pozdravit ću ga sa jednom jedinom reči. Ubico! Ko si? Zatvori vrata, kantore. Da ne bi ko čuo, da ne bi ko video van s detetom. Zaključaj ih. Tako. Ugasimo svetla. Još ni jedan ubojica nije ubijao pri svetlu. I sad je potrebna samo hladnokrvna snaga. Polako. Tiho, plašljivče. Zar ti se noge tresu? Polako. Stari spava. Zgrabi, stisni!
priča o Borovu, kombinatu i naselju ne bi bila potpuna kad ne bismo naznačili i čvrste spone sa susjednim Vukovarom. Pravih granica tu zapravo i nema, jer su spojeni zajedništvom, interesima, nastojanjima i željama. Dva grada zapravo se stapaju u svojoj svakidašnjici u nedjeljivu cjelinu. Dva grada na Dunavu. Vukovar, domaćin drugog kongresa Komunističke partije Jugoslavije, i Borovo, jugoslavenski grad gume i obuće, spojeni su ljudima i rijekom, tradicijom i zajedničkom budućnošću. Vukovar i Borovo u suštini su Jugoslavija u malom. Njegovi radni ljudi ne zadovoljavaju se stvorenim. Svoju budućnost vide u promjeni, zadržavajući pritome pozitivno iz dosadašnjeg razvitka. Kombinat ne mijenja samo svoj izgled, nego i strukturu. Ostaje veliki proizvođač kožne i gumene obuće, ali u isto vrijeme osvaja nova područja proizvodnje. Pravci razvoja usmjereni su i na kemijsku industriju i razvoj novih tehnologija. Okviri srednjoročnog plana daju šansu upravo tim novim djelatnostima. Borovo je i tu prihvatilo izazov. U 1985. godini Borovo će proizvesti 60.000 tona pneumatika i 25.000 tona razne gumenotehničke robe, 14 milijuna pari kožne i preko 10 milijuna brizgane i gumene obuće. Priča o Borovu, kombinatu i njegovim ljudima nije dovršena. Ispričali smo samo dio onoga što je trebalo reći. Borovčani i ne vole da se o njima mnogo govori. Svoje mjesto u domaćoj proizvodnji i međunarodnoj podjeli rada postizavali su uvijek radom i stvarnim rezultatima. Uspijevali su se nametnuti jasnim programskim ciljevima, činjenicom da su gradili u najbržim rokovima i bez prekoračenja u investicijama. Uspijevali su se nametnuti jer su uvijek znali što hoće i to su postizali vlastitim snagama. Eto, takvo Borovo ide u svoju budućnost. We'll be right back.